Pa evo, u pripremi za raspravu o ovom zakonu suočen sam se s onim, mislim što je gospodin Lesar spomenuo, a to je da u ocjeni stanja zapravo nisu bili navedeni nikakvi podaci o stanju tog poreznog duga, pa se onda vrlo teško bilo biti kao zastupnik pripremiti za nešto što uopće nije kvantificirano navedeno. Evo, navedeno je u raspravi. Ima izvješće Državne revizije iz 2011. godine, odnosi se za kraj 2010. Tamo je pisalo da taj porezni dug bio tada 41 milijardu i 500 milijuna kuna, od čega doprinose 20 milijardi, naknade 11,5 i tako dalje. E sad, mi podržavamo svaku onu mjeru koja doprinosi boljitku i poboljšanju stanja državnog proračuna i stanju državnih financija. Ono što je problem, mislim, s ovim zakonom, što on dolazi 7 ili 8 mjeseci nakon HDZ-ovog zakona iz travnja prošle godine, koji je bio zadnje reprogramiranje, pa se onda malo postavlja pitanje na neki način i vjerodostojnosti. Kažemo ovo je zadnje i nakon 8 mjeseci sada stiže sljedeće zadnje moguće reprogramiranje. Ovo prethodno zadnje reprogramiranje iz travnja prošle godine, evo čuli smo od kolegice Dalić da je u taj reprogram ušlo oko 2100 tvrtki, a da je ukupno reprogramirano, ako sam dobro čuo, milijarda i pol kuna, što čini oko 3% poreznog duga. Svima je nama jasno stanje kakvo je u državi, dakle korupcija se nije iskorijenila sa uhićenjem 10 ili 20 ljudi, dakle mi smo i dalje korumpirana država i o tome nema dvojbi. I državna korupcija je prisutna i državno neplaćanje je prisutno i to su problemi koji su i dalje. Oni se nisu promijenili zbog toga što se je promijenila državna vlast. Ovdje su navedena dva moguća modela reprograma. Sad pitanje je koji je cilj, dakle da li je stvarno cilj naplatiti 13 milijardi neplaćenih poreza i doprinosa. Navedena su samo dva modela, ili odmah bez zateznih kamata ili na 36 mjeseci uz zatezne kamate. S obzirom da vladajuća većina ima vrlo veliku stabilnu većinu, pitao bih se zašto nisu bili malo hrabriji. Zašto nije moguće bilo i jedno i drugo istodobno? Zašto nije moguće jedan dio duga otplatiti odmah, ostatak na reprogram? Da li je to zaista neizvedivo? Zašto nije moguće fleksibilizirati razdoblje otplate? Dakle, koji je cilj? Da li je cilj zaista pokušati naplatiti sve ono što se može naplatiti? Ako je cilj da se to zaista učini, pa zašto onda još dodatno ne fleksibilizira? Zašto ili točka i ništa drugo? Različiti rokovi otplate, različiti rokovi otpisa zateznih kamata, mogućnost kombinacije jednog i drugog, pa sve ono što se može učiniti da se pokuša u kojoj god moguće većoj mjeri naplatiti taj dug. Jer jasno je po ovom prethodnom modelu, tom zadnjem koji je bio jedanput na 30 mjeseci reprogram, naplaćena je milijarda i pol. Nije teško zaključiti koliki će biti učinak otprilike i ove mjere. On svakako ne može i neće biti 13 milijardi kuna. Dakle, Porezna uprava je ogroman sustav, ima puno ispostava, ima puno zaposlenika, dobro je organiziran. Zašto se možda nije imalo još malo hrabrosti da se pokuša sa više povećati tu mrkvu prema tim dužnicima? To je zapravo, dakle mi to podupiremo, a moje mišljenje, dakle to nije mišljenje kluba, da se možda moglo pokušati taj model otplate duga još malo usložniti i nekako malo ga još dodatno fleksibilizirati. Jer nije ista stvar da li imaš istodobno 20 milijuna kuna ili 50 duga ili ćeš ih otplatiti kroz sljedeće 3 godine. Možda tu postoje mogućnosti kod nekih na različite načine da izvrše tu otplatu. Evo, dakle to je u svakom slučaju ovo drugo što se tiče samog zakona mi podupiremo. Hvala.